Zahvaljujem. Poštovane kolegice i kolege, u ovih gotovo 2 sata rasprave o izvješću je rečeno gotovo sve što u izvješću piše. Dijelom je rečeno i o okolnostima u kojima se o ovom izvješću danas raspravlja. Mi moramo priznati 2 okolnosti. Prva je okolnost da se položaj nacionalnih manjina u RH poboljšava, da je sve jednostavnije i sve lakše biti pripadnik nacionalne manjine u Hrvatskoj. S druge strane, također moramo priznati da postoje i okolnosti koje se s time ne mire, da neprestano postoje tendencije koje žele urušiti dostignut stupanj prava nacionalnih manjina i da se taj stupanj razvije. Upravo zbog ovih okolnosti koje proizlaze ne iz vanjskih faktora, nego iz onoga što se naziva ne unutarnji faktor, niti unutarnji neprijatelj, nego nešto što se izbiva unutar RH. Unutar granica RH nastaje jedno očitovanje onih koji su odbili biti ljudi. Naše temeljno određenje nije da smo ljudi po naravi u nekakvom ontološkom smislu, da je svaki čovjek čovjek samim time što je rođen kao čovjek. Ne. Čovjek u svom životu može izabrati prestati biti čovjek i to se nažalost događa. To se dogodilo i prije 2 dana. To se dogodilo i '41. i '45., '91. i 2019. i 2020. Imamo one koji su prestali i pristali su da ne žele na povijesnoj pozornici djelovati kao ljudi. Mi imamo i predstavnike takvih neljudi u Saboru. To su svi oni koji u nacionalnim manjinama ne vide ljudsku veličinu, ne vide građansku veličinu i ne vide veličinu Hrvatske države koja se razvija. To su svi oni koji se zbog svoje neljudske dimenzije odlučuju suočavati sa svakom ljudskom različitošću. Oni žive u iluziji da su stvorili ovu državu. Oni državu ne mogu stvoriti jer državu stvaraju ljudi. Oni žive u iluziji da država proizlazi iz oružja. Država ne proizlazi iz oružja niti se s oružjem čuva. Država proizlazi iz kulture i proizlazi iz onih koji su se u svakoj povišenoj povijesnoj situaciji između biti čovjek i biti nečovjek odlučili biti čovjek. Prvenstveno biti čovjek. Ne hrvatsko strašilo, nego biti čovjek. Biti čovjek u RH znači i biti pripadnik nacionalnih manjina i zagovarati prava nacionalnih manjina i zagovarati sva ljudska prava i sva nacionalna prava u čitavom svijetu. Prije 2,5 godine jedini sam zastupnik bio ovdje koji je ustao protiv pokušaja da se deautorizira, da se dokine autorstvo Hrvata nad Bokeljskom mornaricom i kolom Sv. Tripuna. Ja sam tu gotovo ludovao u nekoliko navrata jer shvaćam da se ono ljudsko ostvaruje putem kulture i da ne smijemo kulturu lišiti autorstva. Jedini oni koji ne mogu biti autori su neljudi. Oni koji se napajaju na nečim i nekakvim krivim sadržajima koji se nikad ne mogu obnoviti. To su sadržaji koji uništavaju ljudsko. Konkretno, 1945. godine obilježili smo ove godine 75. obljetnicu prije 2 dana proboja logoraša iz logora Jasenovac. Ti i taj koji je rekao naprijed drugovi su bili ljudi. Oni koji su tog čovjeka, našeg Sinjanina, ubili stražari neljudske tvorevine kao što je bio Jasenovački logor, oni su neljudi i uvijek će biti neljudi. Svi koji se napajaju na takvoj ideologiji, svi koji takva mjesta pokušavaju prekapati zato što smatraju da će na takvim mjestima pronaći sebe, oni su u zabludi. Oni će pronaći, gdje će pronaći sebe? U izgubljenosti i u negaciji. Nema
ljudske veličine tamo gdje se odvijalo zvjerstvo. Ljudska veličina je podnosila to zvjerstvo i bila je ugrožena tim zvjerstvom. Ali oni koji su nositelji zvjerstva ne mogu se sad predstavljati u formi nominalista i smatrati da je primjerice Rafael Vitez Boban da nema veze s ustaštvom. Ima veze s ustaštvom, ali ustaštvo nema veze s hrvatstvom. I nitko tko u svojoj duši, u svojoj povijesti, u svojoj viziji smatra da se bilo što se odvijalo u tom logoru, što se odvijalo pod ovim imenima i ovim osobama koji su odlučili u povijesnom trenutku biti ne ljudi, od '41. do '45. Oni se napajaju sadržajima koje današnje ljude pretvaraju u neljude. Tko pristane uz Bobana, tko pristane u Za dom spremni od '41. do '45. pristao je biti nečovjek i branit će isključivo ono što je nečovječno. Mi nešto takvo trebamo reći. To su okolnosti u kojima se ovo sad odvija. To su okolnosti u kojima se mi ne smijemo urušiti. To su okolnosti koje ne pripadaju Hrvatskoj niti će ikad pripadati. I svi ti neljudi, svi ti koji odlučuju putem zvjerskih mehanizama djelovati u ljudskoj povijesti, nek jednom zauvijek shvate Hrvatska njima ne pripada i oni ne pripadaju Hrvatskoj. Hrvatska pripada građanima Republike Hrvatske. Što je Hrvatska? To je zapisano u Ustavu, to je zapisano u zakonima, to je zapisano u ispravnoj povijesti. Ne u lažnim sjećanjima neljudi. Ti neljudi nikad neće na tim sadržajima na kojima se sada napajaju neće doći do ljudske veličine jer ih ljudska veličina potire i potiče na zvjerstvo. Ljudska veličina ih izaziva. Ljudsku veličinu oni prepoznaju u nacionalnim manjinama i zbog toga ustaju i smatraju da nacionalne manjine ugrožavaju Republiku Hrvatsku. Republiku Hrvatsku ugrožavaju samo oni koji Republici Hrvatskoj ne pripadaju. Svi ti koji Republici Hrvatskoj ne pripadaju trebaju ne napustiti Republiku Hrvatsku jer u njoj nikad nisu ni bili. Oni su u Republiku Hrvatsku dolazili kao kumordinar Žorž, kao sluge nekih tamo gospodara, bilo kojih, ili povijesnih mrtvih neljudi ili živih neljudi. Ali njih uzrujava veličina, ljudska veličina koja proizlazi iz čovjeka, koja proizlazi iz države koja je otvorena ljudima, iz kulture, iz jezika, iz susrete, iz komunikacije. Njihova komunikacija je oružje, njihovo prokletstvo je lažno sjećanje, a njihova nebitnost dolazi u trenutku kad spoznaju sebe same. To je jedina, najveća i na našu sreću ne tako mnogobrojna nebitnost u Republici Hrvatskoj. To su oni koji ne postoje kao ljudske veličine zato što su odlučili djelovati kao neljudi. Zbog toga Republika Hrvatska treba štititi sebe, treba se razvijati u svom hrvatstvu, treba se razvijati u istinskoj povijesti i svima onima koji su odlučili negirati hrvatsku naciju i hrvatski nacionalni identitet jednostavno treba reći ne pripadate Hrvatskoj, niste se borili za hrvatstvo, ne pripadate povijesti, ne pripadate ničemu zato što ste upravo to, bića ništavila, vi ste ništa. Nacionalne manjine to nisu. Nacionalne manjine su građani Republike Hrvatske i oni su, ako ćemo govoriti u više ili manje Hrvatima, oni su ni više ni manje, nego oni upravo pripadaju Republici Hrvatskoj i građani su Republike Hrvatske. U ovoj 2018. godini, 19. i 20. mi imamo i dalje ona stremljenja koja nacionalnim manjinama oduzimaju prava. Prava na dvojezičnost, zbog čega? Zbog toga što se ne dopušta da se u tim područjima u potpunosti razvije Republika Hrvatska. Već sam rekao da je paradoks da oni koji oduzimaju prava da su u stvari na liniji neprijatelja hrvatstva. Oni to čine. Neprijatelji Hrvatske nisu dopustili da se Hrvatska razvije na svom teritoriju u kojem ona postoji. Republika Hrvatska je obranjena, ali Republika Hrvatska zbog tih neljudi danas ne živi dinamizam, puni dinamizam države. Tko joj to sad uskraćuje? Pa upravo ti ljudi koji su protiv Ustava,
protiv zakona, Hvala. u konkretnom slučaju Isteklo je protiv vrijeme. nacionalnih manjina. Zahvaljujem.